Gospodin Božić, bili ste u ulozi izaslanika predsjednice Republike. Koja su njena razmišljanja kada je u pitanju 106 velikih godina Splitskog volejbolnog kluba? To je svakako velika obljetnica, jedna slavna povijest koja je obilježila našu mladost, pa i danas, jel? I mislim da su sportaši najbolji ambasadori Hrvatske, to smo dokazali mnoštvo puta i predsjednica naravno se veseli svakom uspjehu ne samo Hajduka, nego svih klubova. Čini mi se da je Hajduk nekako ipak najhrvatskiji, možda sam malo pristran, klub kojem vjerujemo i u kojeg ćemo navijati i kad nas ne bude i nije ono za ludu, neka Hajduk živi vječno. Kazali su mnogi, Hajduk ne samo da je šport kolektiv, on je duša, on je život, pa čak se čula i riječ Hajduk je religija. Može biti Hajduk je religija, ali samo ime ima dosta veze sa poviješću i sa nekom romantikom. Ne znam, Englezi imaju svog Robin Hooda, mi imamo svoje Hajduke koji su se borili, ajmo reći, na sličan način. Pa ima čak i jedan vrh u Kanadi koji se zove Hajduk. Jedan naš iseljenik, mislim da je čak i prije nastanka Hajduka, je dao ime tom 3000 i nešto metara visokom vrhu blizu u Alberti, blizu Banfa, i jednom ću poći ja tamo da vidim kako se uspjeti na njega.